Poštovani gledatelji, vrijeme je za Blic vijesti Libertas televizije. Još uvijek traju radovi na pametnim semaforima na raskrižima kod Doma zdravlja i stadiona Lapad. Građani su više navrata upozoravali kako radovi stoje, ali kako je pješacima otežano kretanje, posebice majkama s djecom i osobama s invaliditetom. Iz grada su poručili kako bi pametni semafori trebali biti montirani u zadnjem tjednu studenog. Mislim da malo previše traju. To je to. Ovo što se tiče ovih, kako se zove, semafora. Pa ona jedan se radi već mjesec dana. A Boga mi, predugo malo. Predugo. A dobro, moraju napraviti. Jeste primijetili da je malo teže zaobići ove radove dok prelazite cestu ili dok neko s kolicima, ali tako? Pa jes, teže. Pa ne znam, ja u tehniku se ne razumijem, mislim dugo ne dugo, što ja znam. Nama se čini dugo, ali možda je to tako. Čeka se sigurno nešto u prometu, poboljšanje. Upravo tako, traju dugo, ne znamo razlog, to oni valjda nevjerojatnije znaju. Stanovnici Komolca već su naviknuti na plavljenje svoje imovine. Na sve već godinama upozoravaju nadležne, a nadležni, kao i obično, loptaju se s odgovornostima. Tako su iz grada utvrdili kako je za ovaj problem nadležna županija, a u županiji su nadležnost prebacili na Hrvatske vode. Međutim, i oni kažu da to nije u njihovoj nadležnosti. Evo što na takve odgovore kažu stanovnici Komolca. Igraju se opet sa građanima grada ovdje na ovom području. Situacija je ovakva. Županija nema ingerenciju na time. Ima samo u onom dijelu gdje je proglašeno pomorsko dobro, a to je upravo ova tu županijska lučica, samo na tom kraćem dijelu. Međutim, u zakonu je jasno da sve ono gdje nije proglašeno pomorsko dobro na moru pripada u održavanje lokalne uprave, u ovom slučaju grada Dubrovnika. I tu bi grad Dubrovnik trebao poduzeti neke mjere da se to jedan puta riješi jaružanjem, jer je to jedini način da se, da se smanje te nepogode koje se događaju izuzetno učestalo. Ali očito se nemamo kome okrenuti jer stalno se nešto pokušavalo, ali evo, ne znamo ni preko politike, ni preko ičega, ali eto. Nije nikad urodila plodom. U prometnoj nesreći koja se jutros dogodila u ulici na Rivi u Prijevoru, teže je ozlijeđen 20-godišnji vozač neregistriranog motocikla dubrovačkih registarskih oznaka. Do prometne nesreće je došlo kada je motociklist tijekom kretanja iz smjera Stare Mokošice prema Komolcu uslijed neprilagođene brzine izgubio nadzor nad motociklom i udario u stablo, a potom i u stup javne rasvjete, nakon čega je vozač sletio u rijeku Dubrovačku, dok se motocikl zadržao na kolniku. Vozač motocikla je iz rijeke izašao uz pomoć građana, nakon čega je prevezen u Dubrovačku bolnicu, gdje je utvrđeno kako je zadobio teže ozljede zbog kojih je zadržan na daljem liječenju. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u proteklom tjednu zabilježena su 33 nova slučaja zaraze koronavirusom. Oporavile su se 43 osobe, u proteklom tjednu obrađeno je 279 uzoraka. U općoj bolnici Dubrovnik trenutačno je hospitalizirana jedna osoba pozitivna na koronavirus. Paljenjem prve adventske svijeće i uključivanjem blagdanske rasvjete uz koncert grupe Dalmatino na prepunom Stradunu u subotu je otvoren 9. Dubrovački zimski festival. Osim brojnih građana, ovogodišnje otvaranje uveličali su i brojni gosti koji su posjetili Dubrovnik te uživali u programu i ceremoniji otvaranja. U subotu 26. studenog u Dubrovniku je boravilo 2685 posjetitelja. Najviše gostiju bilo je iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Albanije, Njemačke, SAD-a, Kosova i Crne Gore. Otvaranje Dubrovačkog zimskog festivala mogli ste uživo pratiti u programu Libertas televizije. Ovaj vikend Djed Mraz iz Laponije došao je u grad, što je posebno razveselilo dubrovačku dječicu koja su čekala red ispred Kneževog dvora kako bi vidjela omiljenog djedicu. Želje su im bile poprilično skromne. Bager. Pa nešto. Možda neku igraču? Da. Još nisam smislio.
Želimo je 4 paketa Tinaksa i barem još malo slatkiša. A što ti želiš? Hoću ja isto što je Andere. Da svi budu sretni, koji moj razred. Hrvatska je jučer odigrala svoju drugu utakmicu na svjetskom prvenstvu, protivnik Kanada. Iako je utakmica počela nezgodno za našu reprezentaciju, vatreni su do kraja utakmice ipak pokazali svoju punu snagu. Navijam za Hrvate jer sam trenutno ovdje i prilagođavam se hrvatskom životu, tako da da, navijam za njih. I Perišić je Sonov klupski suigrač, tako da sigurno navijam za hrvatski tim. Zapravo sam ovdje da doživim atmosferu u Hrvatskoj oko svjetskog prvenstva, tako da sam baš sretan da su konačno zabili gol. Jer prva utakmica i početak ove nisu bili dobri, a sada konačno igraju dobro. Nogomet je tema večerašnje Južne tribine od 21 sat. Svjetsko prvenstvo, Hrvatsku i sve ostalo iz Katra komentira nam Matej Perović. A nešto manje od 3 minute trebale su dubrovačkom teškašu Anti Deli da dođe do pojasa prvaka PFL-a nokautom protiv Brazilca Šefela. Deli je tako ostvario ono što lani nije uspio u finalu kada ga je svladao Brazilac Capeloza. U pohodu na milijun dolara koliko je na kraju ovim trijumfom osvojio, Deliju su pratili prijatelji iz Dubrovnika i okolice. Slavlje se nastavilo dugo nakon borbe, dubrovački je borilac svoj pojas proslavio upravo s navijačima. Najavio je kako je cilj obrana titule prvaka teške kategorije u idućoj sezoni PFL-a. Pretežno vedro i ostatak dana, više u vremenskoj prognozi. Vrijeme danas pretežno sunčano, a na večeru sporast na oblake. Umjerena bura u slabljenju u drugom dijelu dana. Najviše dnevne temperature zraka od 11 do 16 Celzijevih stupnjeva. Gorica, Lapad i Mokošica su u podne mjerili 15 Celzijevih stupnjeva. Gruž 16, Župa 14, Cavtati Gruda 12. Mljet 11, Korčula i Ploče 12, Metković, Ston i Lastovo 13, Trsteno 14. Sutra će prevladavati promjenjivo oblačno uz umjerenu buru na južnom dijelu i istočni vjetar. Najniže jutarnje temperature zraka od 5 do 10, a najviše dnevne između 10 i 15. Na Jadranu će kiše biti rijeđe, a osobito se u srijedu očekuju sunčana razdoblja. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u još jednim Blitz vijestima Libertas televizije. Svakako budite s nama i u našoj središnjoj informativnoj emisiji u 17.30. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.